ali izuzetno jak turnir, imamo broj 5, 6 i 7, ako se varam, na svjetskoj rang listi su unutra, kod muških, znači Šveđanin Moregard, Japanac Harimoto i Darko Jorgić, slovenski igrač. Naši igračima su uglavnom trijebu, a kod cura Japanka ima i to i sad ove kineske igračice koje su top, u topu 10 ih ima sigurno 2-3. Ne znam koliko cijena ulaznice, znači ulaz je besplatan za gledatelje. A s druge strane turnir smo dobili jer imamo dobar lobby u svijetu. Hrvatski stolnoteniski savez ima dobar lobby u svijetu. Morate znati da je turnir ograničen. Stolni tenis ide putem velikog tenisa, znači može igrati praktički samo 100 muški, 100 ženski, znači bez obzira što nam se prijavilo 350 igrača i igračica, ne možemo nažalost uzeti sve. To više bi zaradili da uzmemo sve, međutim turnir je ovakav. Želim reći da konkurencija je izuzetno jaka samim time, zato što možda oni koji ne znaju, općenito konkurencija u stolnom tenisu je iznimno, iznimno jaka. Moje osobno skromno mišljenje da mislim da u pojedinačnim sportovima najjača konkurencija u stolnom tenisu. Mislim da nema nijedan sport takvu dominaciju Azijata kako imamo mi i tim više nam to na neki način otežava na turnirima da dođemo do nekih viših mjesta. Međutim, evo, pokazali smo kroz sve ove godine, pa tako evo i na zadnjem turniru, konkretno Andrej je odigrao fantastičan turnir, praktično pobjedio niz igrača iz svjetskog topa, i Kineza, i Koreanca, i tako dalje, jel? Međutim ima ih puno. Koliko god ih pobijedite, dolaze novi i drugi, tu kraja nema praktično, jel? Tako da ja nemam nikakva očekivanja, ja se samo nadam da će dečki odigrati nekakav svoj najbolji stolni tenis i da će možda uspjeti nekakav bolji rezultat postići. Ove godine osvojila prvenstvo Hrvatske seniorsko, što pokazuje kontinuirani napredak. I mi vjerujem da će to za nju biti sigurno škola, jel, igrati na ovako jakom turniru i vidit ćemo koliko ona može, nikako velika očekivanja nemamo, ali ona ide svojim putem, ona nastupa u njemačkoj Bundesligi i pred njom je jedna lijepa stolnoteniska budućnost. Ali mislim da po igračima uopće neće biti ovaj Zagreb u turniru ništa slabiji, jer kažem, radi tih novog sistema dopuštanja zapravo da igraju igrači, mogu se dodijeliti više wild cardova, jer trenutno još nema dovoljno turnira da bi se to sve nekako uspjelo uklopiti, da igraju slabiji igrači na slabijim turnirima, jači na jačim, pa se onda zapravo svi sjate na jedan turnir i zbog toga će ovaj turnir biti zapravo super jak. Turnir u Dohi koji je malo svjetsko prvenstvo, jel? Fala nekolicina igrača. Prvo mjesto smo da usporedite s tenisom, bruto 10.000 dolara je bilo prvo. Bruto. Onda... Znate o čem priču. Znači on sam da si je platio sve to, on bi bio možda mala pozitivna nula ili čak i minus. A prvi, sad zamislite oni koji dođu pa na svoje ništa, jel, vrlo malo. Oni to ne mogu pokriti, znači to još je daleko, daleko od tenisa.